Sigurno se često pitate, tko smo to mi ili što smo to mi? Realnost ili iluzija? Imamo li svrhu svog postojanja ili smo tek za jednokratnu upotrebu? Vrlo teška pitanja na koji su mnogi potražili odgovore ili u religiji ili u znanosti, a neki od vas i u samom sebi. No što je istina? Probat ću kao i uvijek dati odgovore iz drugačijeg kuta gledišta, na sebi svojstven način. Cogito ergo sum, mislim, dakle jesam, rekao bi René Descartes, francuski filozof, i tako odredio bit postojanja kao misao ili razumnu kreaciju svijesti u ovom densitetu. Da, sve je energija koja se manifestira pod određenim okolnostima u raznim oblicima. Recimo, mi imamo kruta tijela koja sadržavaju svjesnost, ali ako ju ubrzamo na brzinu svjetlosti na kvadrat, dobivamo čistu svjesnu energiju. Dakle, mi smo usporena svjesna energija koja se može mijenjati, ali ne nestati. Pa kako onda slikovito i pojednostavljeno opisati ljudsko tijelo? Idem na slikovit način. Sve oko nas je stvoreno od najfinijih, golim okom nevidljivih čestica energije, zvani atomi. Atomi su nevidljive čestice, mada nisu, ali o tome drugom prilikom, koje sadrže određene informacije koje su bitne zbog njihovog funkcioniranja. Recimo, određene svjesnosti se udružuju zajedno i stvaraju molekule i ostale složene spojeve, ali i organizme. Ta spoznaja je iskorištena za stvaranje kvantnog računala. Razmak između elektrona i jezgre atoma toliki je da kada bi recimo jezgru atoma predstavljalo zrno riže, elektron bi bio udaljen par metara od jezgre. Kada bi zaustavili kretanje tih čestica, vi bi se komotno mogli između njih kretati. Otprilike tako, neka stvorenja prolaze kroz nas, krute prepreke. U biti znači one nisu krute, nego se čestice kreću brzinom svjetlosti, a naše tijelo sazdano od istih čestica kreće se istom brzinom, ali drugačijom gustoćom, i da bi prošli kroz zid, morali bi ili usporiti čestice zida ili znatno ubrzati naše čestice, primjerice na brzinu svjetlosti na kvadrat. U protivnom bi se sa česticama sudarali, kao kada primjerice želite pretrčati trkač stazu prepuno najbržih automobila. Bilo bi to pogubno, zar ne? Ali o tome je drugom zgodom, jer nama je bit saznati kako smo dobili ovu gustoću tijela. Zamislite bezbojnu, najfiniju, neobrubljenu svilenu maramu. Zamislite kako je prozirna i lagana. Sazdana od atoma sa svjesnošću, no ako puhne vjetar, ona ode. Tu poruku čuje druga svilena marama, drugačije boje i drugačije informacija, ali sa istom željom udruživanja radi ostvarivanja spoznaje zajedništva. I spoje se one. No ipak još su prelagane, pa potraže još marama raznih boja i svjesnosti, ali sa istom željom spoznaje o iskustvu zajedništva. I spajaju se tako sve dok ne postanu čvrsta i stabilna tvorevina, otporna na vjetar. Svaka naravno sadrži svoju specifičnu svjesnost, uvjetno rečeno. To je otprilike opis raznih eteričnih tijela koja su konstitutivni dio našega tijela. Zato ta tijela opisuju sa raznim bojama i sa raznim sposobnostima. Ona nisu podložna uništenju, kao i bilo koja tvorevina u svemiru, bez obzira na svoje stanje opstojnosti. Ona jesu energija, ona jesu opstojnost, ona jesu konstrukt originatora ili svemogućeg bića, zvanog Bog.
Sve te svjetlosne čestice udružile su i sebi znanih razloga i iz eona godina pamte i traže uvijek iznova spoznaje koje nisu uspjele sakupiti, tako da se naša fizička i eterična tijela puno puta iznova i iznova manifestiraju u nova tijela, bilo fizička ili eterična. Svako tijelo nije samo za sebe, jer i ono je skup energijskih svjesnih čestica, interesno okupljenih u fizička i eterična tijela, sa razlogom sakupljanja raznih iskustava i spoznaja. Kako se sakupljaju čestice svjetlosti, tako se sakupljaju i naša tijela iz istih razloga i stvaraju naspram veličine raznih svemira, vidljivih i nevidljivih, razne interesne klastere. Dakle, na nivou svih opstojnosti, mi ljudi smo jako, jako mala, egzistencionalna misaona skupina. S obzirom na povijesno razdoblje u kojem su energijske jedinice skupljale razna iskustva i spoznaje, stvaraju se razni egregori, to jeste interesne skupine energijskih skupina, udruženi radi svojih duhovnih interesa. Takve skupine memorija drže se posebno izdvojeno od ostalih, jer svaka skupina ima svoj krajnji cilj koji želi iskusiti. Pošto je sve energija, rekao bi između ostalog i Nikola Tesla, a energija, ovisno od raznih uvjeta i faktora, rezonira različitim frekvencijama. Mi imamo razna energijska polja sa iskustvima stečenim od postanka originatora, kako subjektivno gledamo, pozitivnih, tako i negativnih, ali i onih neodređenih, pa i mi ih dijelimo na takozvani raj, pakao ili limb. Svako privlači ono što zrači ili odašilje iz sebe, bilo na nivou čestica, bilo na nivou složenih oblika svjesnosti. Primjer iz našeg života. Pčele idu na cvijet, a muhe na trulež i izmet. To je slikovit prikaz zakona privlačnosti. U pravom smislu značenja ove zakonitosti, mi sami sebi nagonski biramo društvo. Dobri sa dobrim, zli sa zlim, i uvijek je tako. Pitate se zašto netko posrne? Ne, ne posrne. To je oduvijek u njemu i zakon privlačnosti odradi svoje. Magnet privlači metale. Da, to je tako. Svaka duša ima svoju težinu, i to doslovno, fizički izmjerivu. Duše koje nisu opterećene lakšim načinom sticanja raznih iskustava su fizički lakše i idu u drugu opstojnost od onih koji to žele lakšim načinom, dakle, silom, prevarom i tako dalje. Te spoznaje doslovno odvajaju iskustvene svjetove i nastaju takozvani raj i pakao. Kako to pojasniti? Pa ja ću kao laik probati banalnim primjerom. Imate vodu. Ona može biti u tri nama znana stanja, para, plinovito stanje, tekuće, voda koju pijemo, led, tvrdo stanje, voda po kojoj možemo hodati, a mi ćemo fokus za sada zadržati na tekućem stanju vode. Ako bacite lopticu za stoni tenis na površinu vode, ona neće potonuti jer je lagana, lakša od vode. Takve su duše koje imaju više vrijednosti poimanja od onih sa drugačijim načinom poimanja, a mi ih skupno nazivamo zlim. One su poput zlatnog novčića, odmah potonu jer su doslovno različite težine. To je zakonitost različitosti. Svaka ptica svome jatu leti, rekli bi ljudi. Sigurno ste gledali barem jedan film gdje neki negativac tone na dno mora sa dragocjenostima, iako bi se mogao spasiti samo da to odbaci, ali to je jače od njega. To je razlika između loptice za stoni tenis na površini vode i zlatnog novčića na dnu vode. Voda je medij koji u ovom slučaju razdvaja dobro od zla.
slično postoji i u astralnom obliku. Uvijek na svim nivoima, od najmanje svjesne čestice do složenih oblika svjesnosti, postoji takozvani raj, pakao ili limb i nikada ne mogu biti trajno zajedno. Povremeno netko može na trenutak zalutati, jer svjesnost privuče neka informacija iz druge realnosti, ali ne mogu biti zajedno, jer nisu ista frekvencija ili masa, pa se vrte sa raznim njima, stranim iskustvima, često jako traumatičnim, jer njihova koncepcija energijskog svjesnog zapisa je dijametralno suprotna. Sada dolazimo do onoga što se naziva akaša zapis. Ljudska vrsta nije jedina u svim svemirima. Nismo jedini, ali kreiramo jedinstveni, svjesni zapis naših iskustava koji se koncentrično manifestira u akaša zapisu. Mnogi koji su imali izvantjelesna iskustva i vidjeli su mjesto gdje se sve drži pohranjeno, opisali su to mjesto kao biblioteku sa mnoštvo knjiga, ali i ljudima koji tamo rade, uglavnom ih opisuju kao izuzetno mudrim dušama. No to je tek ljudski aspekt, pošto je to spremnik ljudskih iskustava koja su sakupila naša fizička i eterična tijela tokom naših inkarnacija i interakcija sa raznim bićima i entitetima u našem densitetu. Drugi nivoji opstojnosti i drugi svemiri imaju svoje zapise koje mogu biti u nekoj vrsti nužne interakcije sa našim akaša zapisima, ali i sa ostalim zapisima u onoj mjeri u kojoj su imali interakcije. Tako funkcionira svijet originatora i nas koji oponašamo originatora. I Bog stvori čovjeka na sliku i priliku svoju, a onda čovjek stvori. No o tome ćemo jednom drugom prilikom. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!